ti me pripravim. Ovo je njegovom obitelji, jer su izgubili oca, djeda, sverka, dragog čovjeka, čiji je odlazak nemoguće nadoknaditi. Poštovana obitelji, izražavam najdublji sućut u ime pripadnika Hrvatske vojske. U ovim teškim trenucima dijelim i osobno vašu tugu i gubitak za čovjekom kojeg neizmjerno cijenim. Simbol želje za stvaranjem jake i moderne Hrvatske vojske, a posebno Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Stvarajući viziju Hrvatskog državnog vodstva na čelu sa prvim predsjednikom dr. Franjo Tuđmanom, general Tus kao prvi načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, hrabre hrvatske branitelje postupno je postrojavao u snažnu Hrvatsku vojsku. U tekst sastavu Oružanu silu unio je duh čovjekoljublja u kojem je i sam bezkompromisno sudjelovao. Bio je čovjek širokog obrazovanja, okrenut ljudima, spreman pomoći i podijeliti znanje. Njegovim smo odlaskom osiromašeni. General Tus bio je nenametljiv, čovjek koji je razumio vrijeme u kojem živi i usmjeravao nas da postanemo bolji, jači i uspješni. No spoznaja da smo u našim redovima među braniteljima imali čovjeka koji je bio i ostao primjer kako se voli i brani Hrvatska, čini nas ispunjenim. Odlazak generala Tusa, odlazak je velikan. Stožerni general Anton Tus odavno je mjesto pronašao u Hrvatskoj knjizi slobode, u redovima onih najvećih, onih koji su sanjali, branili i oslobađali jedinu domovinu Hrvatsku. Ponestaje riječi kojima bi se iskazala zahvalnost za sve što je general Tus učinio za Hrvatsku vojsku i Hrvatsku državu. Ostaje nam samo čuvati uspomenu na čovjeka koji nas je obogatio nadom, životnim stavom, odlučnošću i doprinosu općem dobru. Gospodine generale, hvala za vaš doprinos Hrvatskoj slobodi, počivali u miru. Poštovani obitelji Tus, primite moju iskrenu sućut u ime cijelog ministarstva.